Bože, u pomoć mi priteci, Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Već zora nebom sipa sjaj, i na zemlju se spušta dan. Sunčana zraka probija, nek bježi mrak zavodljivi. Odatle noćne utvare, raspršite se misli zle. U mini grešna rugobo, što s tamom noć te donijela. O višnji smirno molimo, u svojoj pjesmi jutarnjoj, da jutro nama posljednje u vječnoj svane svjetlosti. Sva slava Otcu vječnomu i jedinomu Sinomu, sa tješiteljem presvetim i sad i vječnost čitavu. Amen. Oči moje zore pretječu. Iz svega srca vapijem, Gospodine, usliši me, Tvoja ću pravila čuvati. K Tebi vapijem, spasi me, Tvojeg ću se držati svjedočanstva. Pretječem zoru i molim za pomoć, u Tvoje se riječi uzdam. Oči moje straže noćne pretječu, da razmišljam o besjedi Tvojoj. Po svojoj dobroti, Gospodine, glas mi poslušaj, i po svojoj odluci poživi me. Primit ću se koji me podlo progone, daleko su oni od zakona Tvojega. A Ti si blizu, Gospodine, i vjerne su sve zapovjedi Tvoje. Odavno znam za Tvoje propise, da si ih sazdao za svagda. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Oči moje zore pretječu. Gospodin je moja snaga, moja pjesma, jer je mojim postao izbaviteljem. U čast Gospodinu zapjevaću, jer se slavom proslavio. Konja s konjanikom u more je survao. Moja je snaga, moja pjesma, Gospodin, jer je mojim postao izbaviteljem. On je Bog moj, njega ja ću slaviti. On je Bog oca moga, njega ću veličati. Gospodin je ratni hrabar, Gospodin je ime njegovo. Kola faraonova i vojsku mu u more baci. Od daha iz tvojih nosnica vode narastoše, valovi se u bedem uzdigoše. U srcu mora dubine se stvrnuše. Mislio je neprijatelj, gonit ću ih stići, plijen ću podijelit. Duša će moja sita ga biti. Trgnut ću mač, uništiti ih rukom svojom. A ti dahom svojim dahnu, more se na njima sklopi, ko olovo potonuše silnoj vodi u bezdane. Tko je kao ti, Gospodine, među bogovima, tko kao ti sija u svetosti, u djelima strašan, divan u čudima. Desnicu si pružio i zemlja ih proguta. Milošću svojom vodio si ovaj narod, tobom otkupljen, k svetom tvom stanu, snagom si ga svojom upravio. Dovešćeš ih i posaditi na gori svoje baštine, na mjestu koje ti, Gospodine, svojim učini boravištem, svetištem, Gospodine, tvojom rukom sazidanim. Vazda i dovijeka Gospodin će kraljevati. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Gospodin je moja snaga, moja pjesma, jer je mojim postao izbaviteljem. Hvalite Gospodina svi puci, hvalite Gospodina svi puci, slavite ga svim narodi. Silna je prema nama ljubav njegova i vjernost Gospodnja ostaje dovijeka. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Hvalite Gospodina svi puci. Kratko čitanje iz 1. Petrove poslanice. Braćo, sve revnije uznastojte učvrstiti svoj poziv i izabranje. To čineći nećete posrnuti nikada. Tako će vam se bogato osigurati ulazak u vječno kraljestvo Gospodina našega i Spasitelja Isusa Krista. K Tebi, Gospodine, vapijem, Ti si mi utočište. K Tebi, Gospodine, vapijem, Ti si mi utočište. Ti si dio moj u zemlji živih, Ti si mi utočište. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, k Tebi, Gospodine, vapijem, Ti si mi utočište. Obasjaj, Gospodine, one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj. Blagoslovljen Gospodin Bog Izraelov, što pohodi i otkupi narod svoj, podiže nam snagu spasenja u domu Davida, sluge svojega, kao što obeća na usta svetih proroka svojih odvijeka, spasiti nas od neprijatelja naši i od ruke sviju koji nas mrze, iskazati dobrotu ocima našim, i sjetiti se saveza svetoga svojega, zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati, te mu izbavljeni iz ruku neprijatelja služimo bez straha, u svetosti i pravednosti pred njim u sve dane svoje. A ti, dijete, prorok ćeš se Svevišnjega zvati, jer ćeš ići pred Gospodinom da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu, po otpuštenju grijeha njihovih, darom premilosrdnog srca Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce s visine, da obasja one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše naput mira. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Obasjaj, Gospodine, one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj. Blagosiljajmo Krista, koji je htio u svemu biti sličan braći, da nam kod Boga bude milosrdan i vjeran svećenik. Upravimo njemu svoju molitvu riječima: otvori nam, Gospodine, riznice ljubavi svoje. Sunce pravde, Kriste, u krstu si nas prosvjetlio, tebi nek bude posvećen ovaj dan. Otvori nam, Gospodine, riznice ljubavi svoje. Blagoslivljat ćemo te danas i tvoje ćemo ime u svemu veličati. Otvori nam, Gospodine, riznice ljubavi svoje. Marija, tvoja majka, pozorno je tvoju riječ slušala i obsluživala. Upravljaj danas i naše korake po riječi svojoj. Otvori nam, Gospodine, riznice ljubavi svoje. Daj da u raspadljivostima ovoga svijeta iščekujemo nebesku neraspadljivost, da vjerom, nadom i ljubavlju već sada iskusimo radost tvoga blaženstva. Otvori nam, Gospodine, riznice ljubavi svoje. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Neka, Gospodine, srca naša prosvjeti sjaj tvoga uskrsnuća, daj nam umaći sjeni smrtnoj i postići vječni sjaj tvoga blaženstva. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosivljajmo Gospodina, Bogu hvala.